Vrhovni sud i dalje je bez predsjednika jer se na posljednjem konkursu nije prijavio ni jedan kandidat. No sve i da jeste, kvorum na sjednici sudskog savjeta nije ni postojao da bi uopšte bio izabran, kaže u razgovoru za Novu M predsjednica ovog tijela Vesna Simović-Zvicer. Situacija bi trebalo da bude drugačija na narednoj sjednici kada će biti raspisan drugi konkurs. Dobra vijest jeste da ćemo imati, makar po onome što smo dobili kao informaciju, vrlo brzo nove članove sudskog savjeta iz reda sudija, dakle još dva člana koja nedostaju, obzirom da je konferencija sudija zakazana za 27. ovaj mjesec, kada će, vjerujem, biti birana ta dva nova člana. U svakom slučaju, smatra predsjednica sudskog savjeta, procedura izbora predsjednika Vrhovnog suda nije adekvatno uređena. Sa njom je saglasan i advokat Zdravko Begović, poručujući da su uslovi za funkciju predsjednika Vrhovnog suda diskriminatorski. Neki od tih uslova jesu da ima najmanje 15 godina iskustva u radu kao sudija i kao tužilac. Moje mišljenje, to rješenje nije dobro. Zašto? Zato što na taj način sužavamo krug potencijalno onih koji su dobri kandidati koji bi mogli da se prijave na oglas, jer iskustvo u pravosuđu je mnogo šire nego iskustvo u radu kao sudija i kao tužilac, jer imamo mnogo dobrih pravnika u Crnoj Gori sa značajnim iskustvom u oblasti pravosuđa koji bi mogli da budu kandidati. Određeni broj sudija je negdje pred penzijom i bilo bi zaista pomalo neobičajeno da se bira na mjesto predsjednika Vrhovnog suda za godinu ili dvije, napusti to mjesto odlaskom u penziju. Osim toga, po mojem mišljenju, i sam zakon o sudskom savjetu u jednom svom dijelu diskriminatorski. Kao što znate, za mjesto predsjednika Vrhovnog suda može biti izabran samo neko ko ima 15 godina staža kao sudija i kao tužilac, a niko drugi, dakle ni advokati koji imaju 20 i 30 godina, ni univerzitetski profesori, pa čak ni notari, javni bilježnici, što je u zemljama okruženja gotovo praksa i zakon to i definiše i daje im priliku. Naravno da ne pominjam Ameriku i druge razvijene države gdje se za mjesto sudije Vrhovnog suda pa i predsjednika normalno i uobičajeno bira advokat. Lista kandidata koji ispunjavaju uslove prosleđuje se Vrhovnom sudu. Na opštoj sjednici Vrhovnog suda obavljaju se intervjui, nakon čega se prijedlog samo jednog kandidata šalje na izglasavanje sudskom savjetu. Moje mišljenje jeste da je u takvim uslovima uloga sudskog savjeta marginalizowana. Mi samo glasamo dvotrećinskom većinom o jednom kandidatu, odnosno o prijedlogu koji je stigao od strane opšte sjednice Vrhovnog suda. Mora se dati šansa i svim onim visoko pozicioniranim i kvalitetnim pravnicima sa dugogodišnjim iskustvom u pravosuđu. Da li će državni organi uvažiti preporuke sudskog savjeta kao i brojnih crnogorskih pravnika da se izmijene uslovi prilikom biranja kandidata za predsjednika Vrhovnog suda ili će se birati po dosadašnjim pravilima, znaće se na narednoj sjednici savjeta koja će uskoro biti zakazana.